Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici, dobrodošli u Zlatnu dolinu. Evo ženo iz šećera, s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nuspojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Unatoč mnogim nedaćama s kojima se slavonski ratari ovih dana susreću s otkupljivačima pšenice, poput nepravovremene otkupne cijene ili pak onog posljednjega, to su malverzacije, kako kažu pri sortiranju pšenice u klase, procjene govore da će računica poljoprivrednika na kraju godine ipak završiti s pozitivnim brojkama, barem što se tiče pšenice. Naime, pšenica je kvalitetnija nego prošle godine, a udio proteina u zrnu čak je i do 10% veći u odnosu na lanski. Priču iz Đakovštine donosi Marko Miladinović. Pšenica je ove godine zažutjela ranije nego ikad, već u svibnju. Nekoliko tjedana ranije nego inače, kombajni su već zašli u žetvu. Iako je počela ranije, završena je u rokovima kao i prijašnjih godina. Razlog tomu je bila kasnija neprekidna kiša, koja nije omogućavala poljoprivrednicima da žetvu i završe. I stari ljudi se ne sjećaju da smo u petom mjesecu krenuli sa žetvom. Ječam je već zadnjih dana, u petom mjesecu, krenio se sa skidanjem. Ubrzo je došla uljana repica, prvi otkosi pšenice. I tada je nastupio jedan period kiša koji je gotovo 30 dana uzastopno padao i u ranim nekim predviđanjima da ćemo rekordno rano završiti žetvu nije obistinilo. Žetva nam je evo završila kao i u prosjeku svake godine, negdje sredinom sedmog mjeseca. Kiša je kvarila i planove Branka Galića iz Piškorevaca, koji je pšenicu zasijao na 9 hektara. Koliko vam je kiša omela planove, to jest žetu, a samim tim i smanjila kvalitetu zrna? Pa kiša je od 15 do 20% sigurno, neka možda i 25% još kasnije što su ljudi nisu stigli i do 25% kvalitetu zrna smanjila, hektoliter smanjila. Kvalitetom pšenice poljoprivrednici su ne kriju zadovoljni. Kažu da je čak i do 10% veći udio proteina nego prošle godine. Ove godine u pšenici imamo što su nam u nas za 2-3 godine tražili protein, imamo protein vrhunski. I po proteinu su nam zadnje 2 godine, odnosno 3, plaćali. Sad ove godine, do sad su nam plaćali po proteinu, bio niži, hektolitar bolji. Ove godine hektolitar lošiji, u nekoj srednjoj klasi hektolitar ispod srednje, ali protein vrhunski skoro. Zbog izrazito velikih količina kiša koje su gotovo svaki treći dan padale, prekidale su žetvu i nanijele jednu veliku štetu poljoprivrednim proizvođačima. Dakle, pšenica koja je bila zrela, koja je kisnila, sa svakom kišom pšenica gubi na kvaliteti, padao je hektolitar. Dakle, odlaze kile direktno proizvođaču na minus i negdje su naše procjene da zbog ovih kiša su prinosi, ovisno ko je kada skidao pšenicu, pali između 15 pa čak negdje i do 30% su, dakle, evo, poljoprivrednici skinili manje kilograma nego što je to u stvari bilo u onom trenutku kada je pšenica bila zrela. Upravo zbog toga mnogi otkupljivači od ove sezone su se uhvatili hektolitra kao parametra koji bi trebao formirati klasu pšenice. Unazad nekoliko godina smo imali kodeks koji je obrazlagao kako se pšenica klasira.
Po prvi puta smo prije nekoliko godina uveli ga, dakle došle su pšenice sa klasama. Poljoprivrednici nisu to baš dobro prihvatili. I evo, vidjeli smo nedostatke toga kodeksa. U proljeća smo zajedno u Ministarstvu poljoprivrede išli na izmjenu, dakle, kodeksa. Napisao se pravilnik o otkupu žitarica i uljarica. Sudjelovali smo u tome. Hrvatska poljoprivredna komora nije baš zadovoljna sa napisanim. Moram reći da ni žito zajednica nije baš zadovoljna. Dakle, očito je ministarstvo pronašlo nekakvu sredinu između naših zahtjeva i njihovih i dobili smo pravilnik o otkupu dakle žitarica, koji je, ja bih rekao, ipak nekakvo poboljšanje u odnosu na dosadašnji postojeći kodeks. Upravo ova godina dobro da je on napisan, i jer evo, sa samom početkom žetve i nekakvim rezultatima nakon kiša koje su padale, kvaliteta pšenice hektolitar je počeo padati i određeni otkupljivači su već istrkali van da zbog hektolitra pšenica ne može biti, gubit će klase, sve će pasti u treću ili četvrtu klasu. Do, na primjer, prije godinu dana su suprotno tvrdili, kad su hektolitri bili dobri, tvrdili su da im hektolitar nebitan. Evo, također smo tražili od ministarstva da se još jednom da komentiraju pravilnik i da ga pojasne. To je ovih dana izašlo van. I u nekakvim pričama, kuolarima, otkupljivača kojih ima, čak bih rekao, i do 50, očito da je to jedan unosan posao. Dakle, pravilnik jasno kaže da prilikom određivanja parametra kvalitete pšenice, odlučujući parametar je protein. Dakle, protein je taj koji će svrstiti pšenicu, da li je to četvrta, treća, druga, prva ili premium klasa. Istina je da je u tablici propisano iznosi hektolitra koliko mogu biti, ali pravilnik jasno kaže, u slučaju ako je hektolitar niži od onoga minimalno koji treba zadovoljiti klasa, tada se primjenjuje bonifikacija, dakle, pšenice. Evo, na jednom primjeru otkupljivača, kako vidimo, kako su oni napisali, da ako hektolitar je manji od onoga što treba biti, dakle, klasa ostaje po proteinu, a ide cijena u minus za 2 lipe po hektolitru. Jedan bih ja rekao, to je korektan način obračuna. I evo, očekujemo od ostalih otkupljivača da vidimo kako će otkupljivati. Između ostalog, dakle, imamo primjenu novog pravilnika, imamo zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi. To je nešto sve što bi trebalo zaštititi naše poljoprivredne proizvođače. To je nešto što je trebalo proizvođačima jamčiti cijenu već nekoliko dana pred žetvu. Vidimo da toga nije bilo. Osim klasiranja, velik problem slavonskim poljoprivrednicima predstavlja i nepravovremena objava cijena. Pšenicu su predali već prije nekoliko tjedana, no još uvijek ne znaju po kojoj cijeni. Još uvijek neki proizvođači nisu izašli sa cijenom, polako se to izlazi. Dobar dio njih su i kršili zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi. Neki su se u toj cijeloj priči snašli. I evo, ja ću čak i reći da možda i koriste ono i maksimalno što zakon kaže. Oni koji rade ugovore o otkupu sa pojedinim proizvođačima, ugovorima stoje da je rok plaćanja 60 dana. Upravo zakon o nepoštenoj trgovačkoj praksi kaže da je maksimalni rok plaćanja 60 dana. Dakle, očito nikad poljoprivrednik da dođe na zelenu granu, da svoj proizvod jednom kad ga doveze, da može izračunati koja je vrijednost financijska i da zna kada će novce dobiti, da to ne bude 60 dana. S otkupnom cijenom pšenice prvi su izašli Koprivnička Podravka i Čakovečki Mlinovi, a kreće se od kunu za kilogram treće klase pšenice do kunu i 20 lipa za prvu, odnosno kunu i 30 lipa za premium klasu kilograma pšenice. Ovim cijenama koje su izašle u zapadnom dijelu Hrvatske, kada bi bile primijenjene u istočnom dijelu Lijepe naše, veći dio poljoprivrednika bi bio zadovoljan. Nažalost, ja ne znam zbog kojeg razloga se ovdje u Slavoniji do desetak pa čak i više posto budu niže cijene. Dakle, cijene su izuzetno rastezljive. Prije smo imali, dakle, i na cestama smo tražili nekakve cijene pšenice, govorilo se o cijeni. Imali smo jedan standard, jednu pšenicu, ona je bila kvalitetna više ili manje. I dakle, imali smo jednu cijenu. Nažalost, uvođenjem i kodeksa i pravilnika, cijene se formiraju na pet skupina i vidimo, ako ćemo ići kod Čakovačkih Mlinova koji za premiju plaćaju kunu 30, pa do nekih lokalnih otkupljivača u Slavoniji koji za četvrtu klasu daju 95 lipa, doista vidimo da preko 30% imamo razliku u cijenama.
od neke premium klase do neke četvrte klase pšenice. Pa recimo srednja kuna, da je kunu i 10, recimo. Treća klasa, kunu 22. A evo premium klase ove godine će biti par posto, ajde fale se otkupljivači da će dobro platiti, ali to je par posto. Ali s druge strane, dobar dio tih pšenica, veći dio završava u Italiji, dakle oni su itekako, i ona treća je itekako kvalitetna za proizvodnju tjestenine i svega onog što se radi od brašna. I također jedan veliki dio ide na Bliski istok, dakle u istočne zemlje, koji još uvijek rade po staroj tehnologiji pšenice, kruhove i proizvode od tih kruhova, dok evo, nažalost, Europa dakle i uvela je i model proteina i doslovce radi se kemijanje. Dakle, cilj im je očito da od kašike brašna napravi veknu kruha. Pa evo, traže od nas određene kvalitete koje je doista teško i u kratkom vremenskom razdoblju se ne mogu oni dostići. Dakle, jedno je što je sigurno i što je možda zapamtiti. Naše su potrebe pšenice nekad bile 600 tisuća tona, one su sada negdje na oko 400 tisuća tona. Procjena ovogodišnje žetve je negdje oko 800 do 900 tisuća tona. Dakle, po prvi puta imamo dva puta samodostatnost u proizvodnji pšenice. I nažalost, oko 400 tisuća tona pšenice će napustiti naše prostore, otići kao sirovina, gdje će Talijani ili neki drugi, kada je usamelju, kada pretvore u tjesteninu, po nekoliko puta na njoj zaraditi. Žalosno je, ali evo, nažalost, naši mlinovi su ugašeni, stoje, ne melju, ne proizvode. Jedino evo što imaju koristi su prijevoznici i željeznice koje tu pšenicu izvoze na druga tržišta. Usprkos brojnim nesavršenostima u državnom sustavu i problemima s kojim se trenutno susreću, stručne procjene su pozitivne. S obzirom da mnogi otkupljivači još uvijek nisu izašli s tom otkupnom cijenom, je li opcija i je li možda uopće pametno za poljoprivrednike skladištit možda sad pšenicu pa čekat jesen? Pa jedan dio poljoprivrednika, ako ima svoje prostore ili koristi postojeće skladišne prostore, radi to. Oni dakle skladište pšenicu prodaju tamo negdje 10., 11., 1., 2., 3. mjesecu. Dakle, to su po mojoj procjeni možda 10% nekakvog uroda koji ostaje na skladištenju i ljudi si kalkuliraju, jednu godinu dobro prođu, drugu godinu podmire troškove, dakle nisu ništa zaradili. Ali sigurno jedno da se to može raditi, trebaju poljoprivrednici imati svoja skladišta, napraviti svoja skladišta gdje će moći kvalitetno čuvati pšenicu i onom trenutku kada je ona na tržištu bolja, tada ju prodati. Svim je nama jasno da u trenutku žetve, a većina nas želi tada pšenicu i prodati, ona je uvijek najjeftinija. Vidite li budućnost u ratarstvu? Pa Boga molim za zdravlje do mirovine još 60 godina, nikakve budućnosti u ovom, na ovakav način velike. Samo preživljavanje? Preživljavanje. Više od samog preživljavanja u poljoprivredi vidi Matin sin Tomislav, inače student Poljoprivrednog fakulteta u Osijeku, koji i u budućnosti namjerava ostati s ocem raditi u poljoprivredi. U budućnost vidimo u poljoprivredi zato što je obavezno proizvoditi hranu da bi ljudi mogli živjeti. Ja volim ovaj posao zato što mi je otac u tome i sviđa mi se mehanizacija i ostalo gdje napreduje. I sustav gdje napreduje da se sa što manjih površina proizvede više hrane i to će biti budućnost koja je uvijek potrebna. Sa otkupom pšenice ovogodišnjeg roda kreće Slavonija Županja. Prema javnom oglasu, kako se može vidjeti, ponuđene su najbolje cijene otkupa. Novost u poslovanju Slavonije je i izravno ugovaranje proizvodnje pšenice za iduću godinu. Evo što su o svemu rekli iz Slavonije Županja. Slavonija Županja krenula je s otkupom pšenice ovogodišnjeg roda, a ponuđenim cijenama županska tvrtka nastoji što više poljoprivrednicima izaći u susret. Tako, najniža cijena za klasu u kojoj su proteini ispod 10,50 iznosi 1 kunu i 1 lipu,
dok je najviša 1 kunu i 21 lipu i to za onu klasu u kojoj su proteini više od 13,49. Preuzima se pšenica koja je zdrava, nezaražena biljnim bolestima i štetnicima, te podobna za uporabu u mlinskoj industriji. Uvjeti plaćanja su jedan dan od isporuke robe. U cijenu su uračunati troškovi prijevoza u silos Slavonije Županja. Povećani hektolitar u odnosu na minimalno potrebni se ne bonificira. Ukoliko vrijednost hektolitra nije u skladu sa promatranim razredom proteina, takvu pšenicu otkupljuju po posebnim cjenovnim razredima. Osim otkupa u Slavoniji i Županji se obavljaju i usluge sušenja po cijeni od 80 do 100 kuna po toni, ovisno o vlagi predane pšenice. A novost je i izravno ugovaranje za sljedeću sjetvu. Novost u poslovanju Slavonije Županje jest i to da ćemo iskoristiti sve ovo naše znanje koje imamo dugi niz godina budući da radimo šećernu proizvodnju šećerne repe, tako da ćemo ponuditi i svim zainteresiranim poljoprivrednicima ugovaranje proizvodnje pšenice roda 2019. U Otoku je održana osnivačka skupština klastera proizvođača mesa i proizvoda od mesa. Šesti je to klaster koji će djelovati unutar agroklastera Vukovarsko-srijemske županije s ciljem, kako je i ovoga puta naglašeno, povezivanja proizvođača unutar pojedinih sektora poljoprivrede i prehrambene industrije. Osnivanje klastera poduprle su 4 općine i grad Otok. Svaki od ovih proizvođača koji su nazočili osnivanju klastera poznati su na tržištu kao proizvođači suhomesnatih proizvoda. Tržište je sve bilo na kućnom pragu i nikud nismo išli na nikakve sajmove, sve smo to prodali kod kuće na kućnom pragu. Imamo stalne kupce koji godinama već dolaze kod nas i samo se povećava i broj kupaca. Jer u Adamovim suhomesnatim proizvodima pronalaze kvalitetu koja ih ponovno vraća na njegov kućni prag. Adam je proizvođač suhomesnatih proizvoda od crne slavonske svinje. Za sebe će reći da je mali proizvođač koji godišnje proizvede 500 kg kulena i 400 kg kobasice. Kada se doda slanina, kulenova seka, šunka, na tržište plasira više od 1,5 tone proizvoda. Imamo malu proizvodnju, a bilo bi potrebno da imamo više proizvoda, jer potražnja je velika. Zašto klaster? A klaster je udruživanje gdje možemo lakše doći do tržišta. Ako bi povećali proizvodnju i ako budemo povećali proizvodnju, onda će nam to olakšati prodaju tržište će se lakše pronaći. Na čelu novoosnovanog klastera proizvođača mesa i proizvoda od mesa je otočanin Vlado Ferbežar, jedan od većih proizvođača u Hrvatskoj. Ovu sezonu, sad prošlo ovu zimu, preradio sam oko 2000 teških svinja. I tu je znači i naša prerada koja radimo tradicionalne proizvode i za istarski zaštićeni pršut. To sam isto 90% istarskog pršuta ide od mojih svinja. I nešto iz svježeg mesa. Čak prvi sam u Hrvatskoj koji je dogovorio sa hotelima na Jadranu. To sam prvi i jedini od domaćih proizvođača sa svježim mesom. Dovoljno razloga da mu se ukaže povjerenje i u ruke da kormilo broda koji bi trebao uz ove domaće zaploviti i inozemnim vodama. Pojedinačno svi smo mi mali. Ja radim puno, ali to je još uvijek malo da bi se pojavili ozbiljno na nekom tržištu. A sa ovim pokušali bi se ujediniti, ipak možda potaknuti i druge da malo veće količine proizvode i nekako im osigurati tržište. Zajednički možemo nastupiti ne samo na hrvatskom tržištu, nego moj je plan da izađemo na tržište Austrije i Njemačke. Što prije, to bolje. A da bi to bolje bilo što prije, iznimno važnu ulogu u pojedinim segmentima igraju financije. Sad je Ministarstvo poljoprivrede nedavno isto za te stvari i obezbijedila sredstva. Tu se može dobiti dobrih sredstava da bi se financirali sajmovi izvan Hrvatske. Nakon što ih povežemo unutar sektora, isto tako da ih
povežemo međusektorski, dakle da napravimo jednu košaricu proizvoda s kojom će evo, naša županija, odnosno predstavnici naše županije moći se pojaviti evo, na jednom globalnom tržištu, velikom tržištu, dakle prema trgovcima, prema gostiteljima, dakle gdje ćemo moći ponuditi paletu od barem 15, 20, 30 proizvoda koji su i konkurentni, dovoljno kvalitetni i koji dovoljno reprezentiraju našu županiju i naše gospodarstvo. Osnivanje klastera poduprle su i 4 općine i grad Otok i djelovat će kako je naglašeno kao partneri. Ovdje unutar klastera danas očekujemo 15 proizvođača, a isto tako uključile su se i 4 općine. Znači odmah evo, na osnivačkoj skupštini u sastav klastera će ući općina Bošnjaci, općina Andrijaševci, grad Otok evo, koje je danas i domaćin osnivačke skupštine i općina Babina Greda. Dakle, to su općine koje su prepoznale ovu proizvodnju i ove proizvođače kao svoj gospodarski potencijal i isto tako znači, voljne su staviti svoj taj suport i svoj potencijal znači u korist toga da se ova grana dalje razvija. Pa se tako u cilju daljnjeg razvoja razvila i priča o izgradnji klaonice sa sjedištem u Otoku, o čemu je vidno zainteresiran govori otočki gradonačelnik Josip Šarić, navodeći i potporu županije. Ono što je važno, dakle, na inicijativu župana pokrenut je projekt županijske klaonice koji bi se trebao graditi ovdje u Otoku. Mi već u nekoliko sastanaka smo razradili najvažnije stvari koje su bitne kod te županijske klaonice i vjerujemo da ona treba biti ta koja će na neki način organizirati, pokretati tu proizvodnju, jačati tu proizvodnju, povećati, praktički uduplati količine i broj tovljenika koji imamo sada za bar duplo više. A ono što je na neki način najvažnije, dati sigurnost proizvođačima da ta klaonica preuzme na sebe ulogu otkupljivača koje će te proizvode plasirati dalje trgovačkim lancima i onima kojima treba. Dakle, taj nekakav ključni moment je ta sigurnost koja je OPG-ovima, odnosno seljacima potrebna. Tu sigurnost bi trebala preuzeti to trgovačko društvo, ta klaonica. Pa ona bi značila pokretanje proizvodnje svinjogojstva i govedarstva u našoj županiji. Jer bez jedne klaonice u krugu od 20-30 km nema proizvodnje ni svinja, ni bikova, ni ničeg. Danas je transport velika stavka. Ako nisi blizu klaonice, ne možeš se baviti s tim, jer nisi više konkurentan. Mnoge su stvari pokrenute. S osnivanjem klastera planovi su stavljeni na papir. Uskoro treba krenuti u realizaciju. Rezultati se očekuju ubrzo. Mi smo imali takve udruge, imamo i dan danas, ali udruga je udruga. To se ne dešava puno. A sad sa osnivanjem klastera krećemo odmah. Još ove godine prvi rezultati da se vide. Prije nekoliko tjedana u priči iz Soljana, s dana polja lubenica, proizvođači su nam otkrili da su u vrlo teškom položaju te da imaju problema s otkupom, a između ostaloga krivca pronalaze u uvozu kojemu teško konkuriraju. Ova tužna priča, nažalost, potvrdu je dobila proteklih dana kada je jedan mladi proizvođač odlučio na radikalan potez. Na snimci koju je objavio na svom Facebook profilu, a koja je popraćena pjesmom Moja domovina, vidi se kako iz prikolice traktora bacaju lubenice na oranicu. U opisu videa navedeno je: gdje pronaći volju za ostanak u ovoj državi i bavljenje poljoprivredom kada u 20. godini svoga života doživljavaš ovakve stvari? Preko 25 tona lubenica danas smo morali baciti jer ih jednostavno nemamo kome prodati. U trgovačkim lancima se prodaju lubenice iz Maroka, Albanije, Grčke i ostalih zemalja, navodi se. Razmislimo malo što kupujemo, pa će i oni razmisliti što će prodavati, napisao je mladić na Facebooku te istaknuo: čitajmo deklaraciju proizvoda, kupujmo domaće proizvode, jer je to jedini način za spas hrvatske poljoprivrede. Uz ove žalosne prizore, iako ih je na Facebook objavi bilo tisuće, a išli su u raznim smjerovima, nema se što puno komentirati. Potrebno je djelovati, a zanadati je se da oni koji vode hrvatsku poljoprivrednu politiku znaju kako.
U CERN je održana radionica na temu ženska perspektiva za razvoj i podršku poduzetnicama. Odazvale su se one koje su odlučile krenuti poduzetničkim putem, a među malobrojnim ženama bile su one koje se vide u agroturizmu ili izradi suvenira, ali i one koje se žele baviti poljoprivredom. Ove žene odlučile su krenuti u poduzetničke vode i u svom životu napraviti korijenite promjene. Mandica se vidi u agroturizmu. Imamo 2 godine druženja, edukacije, učenja. Dobijemo nakon godinu dana mentora i on izlazi na teren i to sve ide stručno i kako treba. Ićemo u Istru 3 dana na druženje sa ženama iz Istre koje to tako već rade uspješno puno godina. To je projekt namijenjen razvoju socijalnih i poduzetničkih vještina ženama u ruralnim područjima Republike Hrvatske. Naš cilj je 7 županija i 50 žena korisnica ovoga projekta. Za kojeg je zainteresirana i Mirjana iz Osijeka, koja je sebe pronašla u šuški od kukuruza i unazad nekoliko godina izrađuje suvenire, zapravo šuškom priča, slavonsku priču. Na ovaj način ističe stekla bi više samopouzdanja i hobi bi pretvorila u posao. Pa trebalo bi izaći u neko poduzetništvo, tako da plasiramo svoje proizvode malo i da se trud naplati. Da se trud naplati cijelom našom domovinom i u inozemstvo i tako. Projekt prepoznaje žene koje se bave poljoprivredom, koje se bave različitim oblicima agroturizma, izradom rukotvorina ili suvenira. Kao što to čini Mirjana, koja je za radionicu Ženska perspektiva održana u CERN-i u okviru žetvenih svečanosti, čula od prijateljice iz Istre, koja je prošla sličnu edukaciju i iznimno je zadovoljna. Došla sam na radionicu i prijavila sam se, poslala sam svoj životopis, jedno pismo namjere i fotografije od proizvoda. Projekt Ženska perspektiva prošao je na natječaju jedne fondacije. Financirat će se iznosom od $250,000 u 2 godine. Na način da sve aktivnosti koje su namijenjene razvoju poduzetnica su za njih besplatne. Aktivnosti koje će one dobiti kroz ovaj projekt je podrška u edukaciji i treninzima, ali i za razvoj njihovih poslovnih pothvata. Za strateški razvoj svoga proizvoda i usluge, ženama koje budu uključene u projekt osigurano će biti i mentorstvo. Također, projektom je predviđeno i studijsko putovanje poduzetnicama u Istru. I dobit će na kraju projekta promidžbeno-prodajni kanal kojim želimo proširiti tržište za njihove proizvode i u krajnjem cilju želimo ih grupirati na način prodaje određenog poklon proizvoda. U kojem će biti sjedinjeni svi proizvodi i usluge koje te žene pružaju. U svakom slučaju rekli bismo dobra odskočna daska i siguran skok u poduzetničke vode. Budimo realni, bez ovakve potpore, edukacije i razmjene znanja bilo bi puno teže prije svega odlučiti se i pokrenuti posao. Natječaj je, kako se čulo, još otvoren, te se žene koje se vide kao poduzetnice u poljoprivredi, agroturizmu ili izradi rukotvorina i suvenira mogu još javiti. Prvenstveno se radi o ženama da prepoznaju same svoj, da vide svoju vlastitu korist od uključenja u projekt, jer same aktivnosti su doista za njih besplatne. Prije kraja još kratki osvrt na vremenske prilike koje su ove godine više neprilike. Razgovarali smo s umirovljenim meteorologom Željkom Lazaninom, a evo nekih naglasaka. Pa u dosadašnjem tijeku zapravo možemo govoriti od 2 razdoblja, topla razdoblja godine. Jedno koje je počelo jako, jako rano i koje je za posljedicu imalo preranu zriobu i voća određenoga i povrća. Sjetimo se kad je započela žetva. I onda imamo drugo razdoblje koje je nastupilo negdje krajem lipnja, početkom srpnja.
koje je u termičkom pogledu ljeto. Jer toplo je, ne možemo reći da temperature su visoke, ali ima nešto na što nismo navikli, a to je česta pojava oborina i sparine. Ono što je za nas ovdje u istočnoj Slavoniji pojam ljeta je da imamo dulja razdoblja od 8 do 10 dana potpuno suha sa puno sunčanih sati i na kraju krajeva i kulture koje se ovdje uzgajaju su upravo tako izabrane, one kojima to treba. Ono što je, a mogli bi se reći i uzrok ovakvom vremenu, jesu putanje visinskih ciklona koje su nas ove godine češće posjetile nego obično. Stvaraju se oblačni sustavi negdje između 1500 i 3000 metara i smanjuju broj sunčanih sati, pa evo zato domaćice se ove godine ljute da rajčica nije slatka, da je kisela, da puno voća nema dovoljno šećera. To je razlog za to, ali evo, to je takva godina. Stigli smo do kraja ovog izdanja Zlatne doline. Cijenjeni gledatelji, dragi poljoprivrednici, ugodan vam nastavak dana uz naš program. Hvala što ste i ovoga puta bili s nama. Ponovno smo zajedno za tjedan dana. Do tada, doviđenja.